Međutim, mislim da misao ima dublju stvaralačku razinu. Dakle, ja čak mislim da nije niko ni napravio ovaj stol, nego time što ga ti gledaš, on nastaje za tebe. To nije nekakvo spektakularno znanje svima koji su čitali Matrix. Evo, ja sad kako opet prolazim kroz osnovnu školu, u 4. razredu u osnovnoj školi u prirodi i društvu, sve piše, samo ne piše implikacije. Tamo za djecu je lijepo objašnjeno da osjetila uzimaju informacije, da se u mozgu stvara slika. Samo niko nije rekao djecu, što vam to zapravo znači? Da je vanjski svijet u vašoj glavi, u stvari. Tako da ta misao definitivno je stvaralačka. Imao sam jedan zanimljiv eksperiment. U takvom svijetu gdje postoji komunikacija između onog iznutra i onog izvana, David Pitt je rekao sinkronicitet, most između uma i materije. Ali šta ako je materija samo prikaz u umu? Onda izlazimo iz ovog okvira dualnosti koji nama služi za život. Jer kako bi znao da ti je toplak, nije hladno i tako dalje. Da smo jedna velika svijest i da nema dualnosti, šta bi mi? Ništa. I kako se zove u tom kontekstu, sad tu dolazi ovo drugo sasvim pitanje koje dolazi je 50. područje, to je pitanje slobodne volje. Ja sam isto tako s vremenom je kroz to se došlo do teme psihodelije i toga, jer se odjednom ti shvaćaš, čeka, ako postoji struktura društva koja meni nešto radi, na čemu se temelji društvo? Onda vidiš da se temelji na tvojim uvjerenjima u društvu. Granica postoji samo zato jer svi ljudi vjeruju da je tamo. Pa su izgradili kućicu, carinika postavili tako. Sva ta uvjerenja postoje u meni, znači ja bi se trebao krenuti samom sebi i svojim uvjerenjima. Ali sad je tu problem. Ko sam ja? Ko je taj koji ima te uvjerenja? To je to središte mistično pitanje svih religija. Jer to je ono pitanje straha od smrti. Ko sam ja? Hoću li umreti ili preživljavam? E sad, ako ti sad za početak ne znaš tko si ti, onda s druge strane, ako ustanoviš da si većinu stvari u životu jednostavno uvježbao i za svaki djelatnost tvoju životu, hodanje, pričanje, pijanje vode ili sve. Isto ti iz te perspektive pogledaš da te vode zadane mreže kroz dan, onda jasno vidiš da nemaš već na toj razini puno slobodne volje. Ali to je još uvijek mehanička razina. A što je sad, ako se zapitamo za slobodnu volju, ako uzmemo onaj kontekst nekakav gdje ljudi često puta isto imaju takvu pogled na svijet da čovjek se reinkarnira, da se rađaš u nekoj priči i da si izabrao tu priču i mamu i tatu i okolnosti da bi nešto iskusio. U tom slučaju si Joker slobodna volja potrošio prije rođenja, a sad to moraš odraditi. Znaš to ko Štulić, hoću biti, ne znam, pjevač Azir, evo jesi, ali sad to treba neko odraditi, sad neće stalno biti lijepo. Zato je on dobro rekao da čovjek ne može uživati kad radi ono što voli. To je istina. A sad u konačnici se onda nameće jedno pitanje, ako ne znaš ko si, i ako je ovo projekcija, i ako ti bitne stvari u životu dolaze izvana, ljudi koji ti rade prijelom stignu izvana, ti misliš i ovo je slučajnost, šta bi bilo da nije došao, onda se nameće pitanje da li uopće ako imaš sudbinu, da li imaš slobodnu volju. I ja sam tako u toj knjizi Duhovni ratnik i beskrajni kozmički orgazam, koja je baš ovih dana vrlo popularna, je se temeljila na vizijama Tessa Ayahuasca i tako dalje, imao, sjećam se sa psilocibinskim gljivama, vrlo jasan odgovor na to. Čak sam ga i zapisao i danas ga se sjećam, znači nije nikakva to umotvorina, nekakva fantazmagorija, gdje se vidjelo da u stvari i ta ideja slobodne volje je nešto što je debelo precijenjeno. Jer ljudi smatraju da imaju ideju slobodne volje, međutim ja kad pogledam svoje točke u životu, sve što mi se bitno dogodilo je došlo zato jer neki jasni ili neki domagoj praktički nagovarao mimo moje volje. Znači gdje je tu moja volja? Da je bila moja volja, znaš gdje bi tamo bio? 300 km dalje, znaš onako u trčanju i tako. Tako da ja osobno mislim, sad, ljudi se uplaše, kažu joj, ali čekaj, ako nemamo slobodnu volju, pa šta smo mi roboti? Ali radi se o tome da trebaš promijeniti pretpostavku u smislu života. Ako ti misliš da je smisao života tebi ostvariti cilj i da smišljaš načine kako ćeš to napraviti, onda si ti u jednom luciferijanskom principu, ja mogu. Jer taj cilj tamo služi samo kao mrkva. Mi svi ljudi znamo da se sve bitno događa po putu. Kad ostvariš cilj, to je to, doživio si simbolično nekakav osjećaj uspjeha, kao kad te ostavi cura pa si doživio simbolično osjećaj ljubavne patnje i tražiš novi cilj. I ideš dalje. Cilj moraš imati, radi nekog životnog entuzijazma, to je zapravo smisao života, entuzijazam, ali on doista nije bitan sam po sebi. Bitno je sve što se događa po putu. I sada u tom kontekstu naši ciljevi proizlaze iz naših okolnosti životnih i toga kakvi jesmo. To nismo birali. Sve što nas se dogodilo u životu nismo birali. Prostore u kojima živimo nismo mi izgradili. Auto se vozimo u stvarima koje nismo mi napravili. A što je još bitnije od svega, kada ti pogledaš, ako nemaš slobodnu volju, onda ljudi kažu šta ti onda živaš, šta si ti onda neki robot? Pa nisi. Zato jer ono što nas život čini našim životom jest naš doživljaj. Ti jednog dana kad umreš ništa nije bitno, ali dok si živ, si tužan jer si dobio otkaz, jer se bojiš da ćeš ostati gladan, jer te cura ostavila, jer ovo ili ono, puno drama. Te drame su na neki način film našeg života, zato živimo.
Kažu Kinezi, kada je kuća gotova, čovjek umire. To ti je to. Joj, sad ću ja srediti savršen život i onda ću njemu danih 30 godina u status quo uživati. Nema toga. I bolje ti to odmah prihvatiti. Jer si odmah spreman na promjenu. Ne vežeš se na neki tvoj zamišljeni status quo jer će on proći. I u tom kontekstu kad se gleda slobodna volja, stvari postaju još kompliciranije. Jer meni za život uopće ne treba slobodna volja. Meni je dovoljna za život iluzija slobodne volje. Znači, dolazi jedna situacija. Ja moram donijeti odluku, u navodnicima. Međutim, ja odluku donosim na temelju brojnih faktora koje uopće ne poznajem. Kakav sam u tom trenutku, kakav sam po rođenju, karakterno, kakvi su bili mama i tata, kakav je taj čovjek. Tisuće faktora koji na mene uopće ne utječu. A na meni je cijeli svijet na mojim leđima. Ono što ja u tom trenutku radim dok mislim da donosim odluku, zapravo donosim odluku koja je već donesena. Da imam računalo i da mogu izračunati sve parametre sebe samog u tom trenutku, vidio bi da nijedna odluka drugačije nije mogla biti donesena. Na kraju krajeva to svako može sam provjeriti lako ako zamisli neku situaciju od prije 10-20 godina u kojemu se činilo da odlučuje. Sad kad pogledaš unatrag, shvaćaš da koliko god da si bio u dvojbama, u muci, da je sve bilo na tvojim ramenima, leđima, ti shvaćaš gledajući sebe sa strane tada da nikad nisi mogao donijeti drugčiju odluku. Znaš nikad nisi mogao ostati sa tom ženskom više, si ti takav kakav ja, ona je takav kakva ja, samo se to tebi činilo, ili nikad nisi mogao ne promijeniti posao, jer ti došao novi, a stari ti otpao i tako dalje. Ali što si ti imao? Ti si imao iluziju donošenja odluke. I kroz tu iluziju, dakle unutarnji doživljaj, to je ono što je život, ti si kroz iluziju slobodne volje ima osjećaj da donosiš odluku. Ali zapravo si kroz tu iluziju slobodne volje ti doživio sve bitno što trebaš doživjeti. Znači nisi ništa promijenio svoju sudbinu, apsolutno ništa, samo si odigrao. Ali si doživio veliku dramu. I u toj drami dapače si ponešto otkrio sebi samom. Drugim riječima, puno bi bolje milo reći da ne donosimo mi odluke, nego odluke donose nas. Postoje ljudi koji, ne znam, misle da su jako hrabri, čim je prva frka, počnu se noge tresti i pobjegnu i otkriju da su kukavice. Postoje neki drugi koji će te uvjeravati da su kukavice. Odjednom dođe neka situacija, odjednom on ostane. Znači, je li to bila njegova odluka, njegova slobodna volja? Ne, to su okolnosti bile na koje nije mogu zapravo utjecati, ni vanjske, ni unutarnje, ali on kroz tu svoju iluziju slobodne volje nešto otkrio. Tako da ako je stvarnost izvan prostorna i vremenska, ako je naš život samo doživlja linearni, prostorni i vremenski, ako se u njemu zbijevaju drame, onda bi dapače slobodna volja pokvarila plan. Međutim, nije ni bitna po meni, jer je bitno da mi mislimo da imamo slobodnu volju i da unutar nje doživljavamo drame i dapače kalimo se, dokazujemo sami sebi, razočaravamo, sami sebe upoznajemo. Tako ti izgleda moje viđenje slobodne volje. Često put kad pričam to ljudima, oni kažu, misliš, ljudi najčešće ovako kažu. Oni vjeruju da postoji sudbina u bitnim točkama, ali između toga da postoji jako puno raspona slobodne volje. Ja uopće to ne vjerujem. Ja mislim da čovjek ima slobodnu volju samo u toj mjeri u kojoj se može odrediti prema stvarima. Znači, dođe ti događaj, on dođe. Sad se tvoja slobodna volja, i sve će biti kako će biti. Ti se jedno možeš odrediti da li to vidiš kao smisleno, kao nešto što te jača, jer sve u životu dolazi za tvoju korist, čak i ako je to najgora moguća tragedija. Zato jer nekakva cilj života je duševna alkemija, ne materijalna, a ne materijalno ovo bivanje naše koje i ovako i onako umreš na kraju. Znači, unutarnja izgradnja percepcije koju jedino nosiš u nematerijalnoj stvarnosti kad umreš sa sobom gdje je to bilo, je ono što se računa. I na kraju krajeva kad svako pita, da, ali zašto bi se neko inkarnirao u život pa onda, ne znam, doživio patnje, bio ranjen u Vijetnamu, bio u konclogoru, ja zato imam jedno vrlo jednostavno protupitanje. Ljudi idu u Luna Park, kupe kartu za Hali-Gali. Zlo im je, rigaju, useru se, svašta. Zašto su je kupili? Kad mi neko odgovori zašto je kupio kartu za Hali-Gali, da mu sve to bude tako zlo i loše i da nešto doživi, onda ćemo reći, to ti je odgovor zašto si kupio kartu za život.